i prema zakonu i pravilniku o načinu raspodjele turističke pristojbe grad od toga dobiva 30%, dakle lokalna turistička zajednica od ukupne 65% i grad 30%, što znači da je to nekakvih 4 milijuna kuna. Trenutačno nacionalno zakonodavstvo kaže da se sredstva koja dobiju lokalna turistička zajednica i grad i općina iz turističke pristojbe mogu koristiti za poboljšanje uvjeta infrastrukture, ali boravka turista. To je nešto na čemu zasigurno bi se trebalo poraditi uz ovu našu intervenciju na lokalnoj razini, da se jednostavno omogući da se od sredstava turističke pristojbe ulaže u ovu sportsku infrastrukturu. Ja sam sigurna da bi nam onda ostalo, možemo reći slobodno tako, u proračunu sredstava za takozvane soft aktivnosti, dakle za financiranje rada klubova, sportskih korisnika i ne bi toliko trebali ulagati iz ovih zaduženja u kapitalne investicije samog društva. Mi ćemo ovu odluku podržati zato što smatramo da su ove investicije koje se navode unutar iste zaduženje jasno, taksativno navedeno za što se diže kredit, za što se zadužuje. Također smatramo da je dobra poruka što se stavljaju solarni paneli na samu sportsku dvoranu, jer je evidentno da se promišlja dosta dugoročno i da su zapravo troškovi energije jako, jako velika stavka, posebice što se tiče same dvorane Mate Parlov. Također smatramo da se treba prije započinjenja bilo kakvih investicija jasno utvrditi kakav je nekakav dugoročni plan koje ćemo to investicije odraditi. Trebaju se definirati ukupni rashodi za održavanje, ali i sami ukupni rashodi za kredite. Ono što bi ja voljela informaciju, čitali smo u medijima da se radi due diligence i da je nekakva namjera da se samom društvu pripoje i Tržnica i Kastrum. Osobno, evo, moram reći da nisam sigurna da je to najsretnije rješenje. Mislim da su to potpuno odvojene djelatnosti i da se ne bi u to spajanje trebalo ići samo da se pokrpaju rupe u nekom društvu. Ali ako, naravno, stojimo tu za obrazloženje, ako nam se dobro argumentirano obrazloži zašto bi se to radilo, voljni smo naravno i to prihvatiti, ali ponavljam, zaista bi to trebalo biti dobro argumentirano. Nismo skloni tome da se pripajanja rade društava samo da bi se pokrpali gubici u jednom društvu. Tako da to bi molila odgovor koji je plan nastavno na provedeni due diligence, da li je proveden uopće, da li se zapravo ide u smjeru toga da se Kastrum i Tržnica pripoje Pula Sportu. Evo, zahvaljujem. Zahvaljujem. Zamolila bih vijećnika Biterija da preuzme vođenje sjednice. Zahvaljujem. Zahvaljujem se prije svega direktoru na ovim dodatnim obrazloženjima koja su zapravo trebala biti dio obrazloženja same odluke koja dolazi kao materijal, kao radni materijal vijećnicima. Naime, to sam i na odboru rekla, često vijećnici dobivaju odluke koje u obrazloženju imaju samo navedeno po točkama što piše u samom prijedlogu odluke. To svaki vijećnik može ili vijećnica pročitati sam. Ono što je nama potrebno da se obrazloži svrha donošenja neke odluke, ciljevi koji se žele postići ili rezultati, pa da onda možemo mjeriti kako se ti ciljevi ostvaruju ili ne ostvaruju itd. Dakle, ovo je poziv, znači, svim pročelnicima ili ko već priprema prijedloge, obrazloženje odluka, da se ipak malo potrude, da možemo na ovom mjestu donositi informiranije odluke. Znači, u obrazloženju ove odluke tako stoji za što se planira dignuti zajam, ali ne i koliko od ukupnog iznosa zaduženja otpada na svaki od tri predložena projekta. Ne stoji ni zašto se predlaže odluka o zaduživanju za sva tri projekta. Time se vijeću onemogućava da se o nekim zaduženjima izjasni pozitivno, a o nekima negativno. Ne piše ništa o postojećem dugu Pula Sporta od više od 11 milijuna kuna, koje će, kao i ovo novo zaduženje, čija samo glavnica iznosi oko 13 milijuna kuna, morati platiti grad. Nema plana otplate duga. Stoji samo da će se za provedbu ove odluke planirati sredstva u periodu otplate kredita. Tako u obrazloženju ne stoji zašto je potrebno graditi solarnu elektranu na krovu Doma sportova, kolike će biti uštede i u kojem se vremenu očekuje povrat investicije.
Informirala sam se na više adresa i dobila objašnjenje koje vam ovdje prenosim. Dom sportova Mate Parlov troši enormne količine struje i izgradnja solarne elektrane na njegovom krovu je nužna. Godišnja potrošnja električne energije prema nekim izračunima je oko 300.000 kuna, međutim poslije sam od direktora čula da se radi o većem iznosu. Znamo da je došlo do velikog povećanja cijene električne energije, pa bi godišnja potrošnja mogla premašiti 900.000 kuna. Investicija u takvu elektranu procijenjena je s popravkom krova na 4.400.000 kuna. Isplativost takvih investicija nekad je bila više od 10 godina, a danas je manje od 5 godina upravo zbog velikog povećanja cijene električne energije. Ukoliko se dobiju sredstva od Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost u iznosu od 40% investicije, isplativo se smanjuje na 3,88 godina. Izgradnja solarne elektrane prijavljena je na natječaj za sufinanciranje u iznosu od ukupnom iznosu od 1,8 milijuna kuna od predviđenih investicija. Rezultate natječaja se očekuju do kraja ove godine. Ukoliko se budu uspjeli izboriti za sufinanciranje, ukupni iznos kredita bi se smanjio za iznos potpore. Dakle, za taj dio zaduženja nema nikakve dvojbe. Više je nego isplativo dizati kredite za solarne elektrane na javnim zgradama, jer se investicija isplati vrlo brzo, a nakon toga više nema troška električne energije. Mislim, na taj se način gradi i ona energetska neovisnost, kada bi bilo više takvih instalacija, ali to je druga priča energetske zajednice gdje se uzajamno može prenositi električna energija. Ali što je s atletskom stazom i umjetnom travom na pomoćnim igralištima Alda Drozine? I okoliko se igrališta radi? Dok je investicija u solare investicija u buduće smanjenje troškova, ostale dvije investicije trebali bi doprinijeti ciljevima razvoja sporta i rekreacije u gradu. S obzirom da u obrazloženju nema iznosa pojedinih projekata za koje će se dići kredit, dobila sam informaciju koja bi trebala putem obrazloženja biti dostupna svim vijećnicima, ali i na webu grada i široj javnosti, jer se materijali objavljuju i na webu. Znači, procijenjena vrijednost pojedinih projekata je sljedeća. Za solarnu elektranu 3,7 miliona, za sanaciju krova, odnosno stvaranje pretpostavki da se na krov postave elektrane 0,74 milijuna, atletska staza 4,5 milijuna i umjetni travnjak 3,4 milijuna, ukupno 12,345. Stvarna vrijednost radova naravno saznaće se tek po okončanju postupaka javne nabave. Kako smo čuli, iznos zaduženja viši je od ukupnog procijenjenog iznosa zbog računanja na inflaciju i nestabilnost cijena, pa je tako uzeta rezerva kod planiranja zaduženja. Jedino obrazloženje koje možemo pročitati u obrazloženju u radnim materijalima je da bi travu na pomoćnim nogometnim igralištima trebalo zamijeniti jer je dotrajala kao i atletska staza. E sad, ono što je važno i što postavljam pitanje, temeljem kojeg plana i strategije se ulaže u sportsku infrastrukturu? Pazimo da se razmjerno ulaže u svu sportsku infrastrukturu. Vidimo da se planira novi stadion na Valkanama, cijena je oko 4 milijuna. Nadam se da se to neće realizirati na toj lokaciji, već na Marsovom polju gdje su planirana dva nogometna igrališta. Investicija, ako se ne varam prema informacijama koju sam dobila, oko 5 milijuna kuna. Idejno rješenje za taj sportski centar izrađuje se ove godine i vrijedi 150.000 kuna. Umjetna trava na pomoćnim igralištima na Drozini 3,4 milijuna. Samo ako se uzme ovaj novac koji sam sada nabrojala, imamo ukupno preko 12 milijuna kuna. A kako stoji infrastruktura za ostale sportove? Ako je cilj financiranja stvaranje uvjeta za bavljanje sportom u odgojno-obrazovnom sustavu, čuli smo da nemamo dvorane u školama, ili za potrebe rekreacije radi zaštite i poboljšanja zdravlja građana, ili za postizanje vrhunskih rezultata pulskih sportaša na međunarodnim natjecajima, koji se ciljevi postižu financiranjem izgradnje nogometne infrastrukture s toliko novaca i koji se rezultati očekuju. Ne bismo li u vijeću trebali znati za što dižemo ruku kako bismo mogli pratiti rezultate u budućnosti? S obzirom da nema analize stanja i potreba u sportskoj infrastrukturi s podacima o broju korisnika, da nema strategije razvoja sporta s utvrđenim ciljevima razvoja, onda nema ni temelja za utvrđivanje prioriteta. Bez svega toga se ne može ni pratiti postižu li se bilo kakvi ciljevi. Tako mora da se ipak radi samo o uspješnosti lobiranja direktno zainteresiranih.
Posebna tema je iznos postojećeg duga Pula Sporta koji je viši od 11 milijuna kuna. Posljedica je to lošeg gospodarenja osnovnim sredstvima u proteklim godinama i za čiju se otplatu očekuje potpora gradskog vijeća. Prema informaciji koju sam dobila od direktora, Pula Sport u 2022. godini posluje dobro, znači blizu neutralnog financijskog poslovanja, pa pretpostavljam da se i dalje radi o nekom malom gubitku. Tako da nema nikakve šanse da Pula Sport samostalno pokrije akumulirane gubitke, kao što smo malo prije čuli, iz prethodnih godina. Tako da mi molimo da se ova odluka bolje pripremi, da se zasebno pripreme odluke o zaduživanju za svaki pojedinačni projekt, da u obrazloženju stoje svrha i ciljevi, očekivani rezultati i način njihova praćenja. To se može dogoditi već na sljedećoj sjednici gradskog vijeća, tako da niko neće patiti zbog ovog kašnjenja, a taj način će se uvesti praksa ozbiljnije pripreme odluka za usvajanje na gradskom vijeću. Hvala. Zahvaljujem. Vi ćete imati mogućnost na kraju, nakon što se zaključi rasprava. Hvala vam. Dakle, onda sad otvaram pojedinačnu raspravu ili u ime kluba? Pojedinačnu, u redu, izvolite. Još jedna pojedinačna, Belas. Dobar večer, bona sera. Nekako sam imao osjećaj sada da pričamo o poslovanju, ono sad će doći tek za mjesec dana, dobro, nije na odmet slušati malo i neku širniju priču u vezi Pula Sporta, ali ne bi se složio sa tom pričom da se nekako favorizira samo nogomet. Rođen sam tamo pored stadiona, vidim, sad sam na drugoj adresi, tamo je brat stanuje, i vidim stalno je tamo djece. Djece i djece. To je nama jako bitno. Bitno da ta djeca se ne povrede. A sa ta dva pomoćna igrališta su lako moguće povrede, već su se desile povrede. Prema tome, taj kredit je, možemo reći, došao nekako nekompletan, ima cjelinu, ali nema te dijelove. Nije parcijalno da možemo, ono što ste rekla, usporediti gdje ide. Ali više od toga mene brine, ću dvije paralele izvući između onaj panel diskusija i tu banku šta se ponudila, onda se javila se na javni poziv za taj kredit. Evo, vidite, imamo koliko banka u Puli, samo jedna banka se udostojila da se javi na javni poziv. Imali smo panel tribinu o sportu, kako je budućnost da neka firma, gospodarstvo, prati sport nula. To je loše. Na tome trebamo proraditi ili poraditi. Vjerovatno se javila Zagrebačka banka, jer grad ima poslovnu vezu sa Zagrebačkom bankom. Nemojte zaboraviti da je Zagrebačka banka sponsor puno događaja u gradu. Ali mene brine to da kamata 2,60 je previsoka kamata za ovako veliku svotu novaca. Ima informacija da je jedno komunalno poduzeće, odnosno trgovačko društvo, pre malo vremena dobio jedan kredit sa kamatom 1,65. Prema tome, jedno to ta moja mala dvojba, ali inače ja sam potpuno siguran da ću glasati za tu odluku za taj kredit i nadam se da ta staza će donijeti nove vrhunske atletičare, da će taj poboljšani pomoćni, odnosno dva pomoćna terena, doprineti da budu ovi dečki, sad smo neki dan čitali, da su bili ko prvaci Europe u nekoj U12 kategorija, su jako pokvali i sada iskoristim priliku da čestitam trenerima i svim igračima, mlađim igračima. Prema tome, ajmo mi još, smo progurali dosta projekata u sport. Ajmo progurati još ovaj projekat, u stvari sanacija bih rekao više nego projekat. I ko što radimo za sport, tako posebno ćemo raditi i za kulturu, i ćemo smo raditi za vrtiće, tako da
svi skupa možemo doprinijeti sa kvalitetnim primjedbama, sa kvalitetnim učešćem u raspravi, da taj, da taj grad i sport i sve skupa doprimi neke, neke kulture da je grad europskih razmjera. Evo, zahvaljujem. Replika, izvolite, vijećnica Radolović. Pa ja se dijelom mogu složiti s vama, kolega Zimolo, ali gledajte, kamata bi mogla biti niža, ali ako smo uspjeli nakon godina izgradnje i u postupku same izgradnje nove bolnice refinancirati kredit od par stotina miliona kuna, ja evo apeliram da kad se to donese i kad krene u provedbu, možda da se ide ka tome da se refinancira sam kredit i da se na taj način i smanji kamatna stopa. Za riječ je, se prije javio vijećnik Belas. Hvala predsjednice. Pa moja omiljena tema sport i drago mi da o sportu konačno pričamo. Za razliku od prošlog mandata i uvijek to volim se pohvaliti, da nije baš neka pohvala, da se bio, ja mislim, jedini vijećnik koji je pričao uopće o sportu. Šta tim hoću reći? Hoću time reći da baš i nije bilo nekog sluha prijašnje vlasti oko sporta i da se možda prijašnjih godina možda na neki način sa nekom taktikom, nekom vjerom, nekim procesom koji je to trebao rezultirati boljim održanjem objekta, možda ne bi bili sad u situaciju kako jesmo. Ja bih evo samo pohvalio gospodina Zimola, možda javnost ne zna da je gospodin Zimola bio odličan atletičar i nadam se da nova atletska staza koja bude postavljena, da će gospodin Zimola prvi otrčati ovaj počasni krug. Malo se šalim. Jer ovo nije uopće šala, ovo je dosta ozbiljna tema i kad slušam predsjednicu Radojčić, nekako sam mišljenja da u ovome gradu ljudi, kad je u pitanju sport, svi nešto čekamo. Mi čekamo famozno igralište na Valkanama, mi čekamo bazen, mi sve nešto čekamo, a godine prolaze, a ti klinci koji su te neke nove generacije koje više se vole biti uz televiziju, uz mobitele, nisu ko mi nekada koji nas je priroda i ulica uzimala da igramo na svakakim terenima. Danas su oni malo i razmaženi, a i okolnosti su se na tržištu promijenile i načinu treniranja i samog sporta. Meni je žao da ovdje su bili par mojih kolega jučer na tribini o sportu i ako mogu, evo mogu samo s ove strane pohvaliti gospodina Jovina koji je nevjerojatno dobro prezentirao materijal koji mu bio u zadaći oko zaklade. To su ti prvi koraci koji daju nadu da će konačno pulski sport krenut iz mrtvila. Kad govorimo o infrastrukturi, ja najbolje razumijem gospodina Peruška jer sam iz tih voda i ne bi vjerovali kako su ti ljudi koji su u sportu jadni, nemoćni i nemaju od nikoga pomoći. Novaca nema, objekti su građeni sve samo nekako bi trebali. Kako su oni bili građeni? Mi danas imamo dvoranu Mate Parlov koja je nova, koju smo mi, ako vi ne znate, plaćali 12 godina kredit, koja je koštala neki 10 milijuna eura i više plus PDV, gdje vi danas ne možete ugostiti ozbiljnu manifestaciju jer nema gabarita. Mi imamo dvorane koje su svjetsko čudo u arhitekturi, gdje se naši bivši kolege vole slikati uz priznanja za estetiku, ali gdje djeca ne mogu toliko dana trenirati jer su ekstremne vrućine, koje dan danas plaćamo kredite. Mi imamo dvorane školske gdje se ne mogu održavati sportska takmičenja. Mi imamo patinađo gdje su još nekad naši Poležani igrali hokej, gdje prokišnjavaju krovi, slačionice itd. I mi ovdje sad raspravljamo o nečemu koje je ono doslovce kap u moru, gdje pokušavamo spasiti što se spasi da, da probamo jedan centar na Verudi koji je u derutnom nikakvom stanju. A zašto je u derutnom nikakvom stanju? Zato što se godinama nije ulagalo u njega, to je pod broj 1. Pod broj 2, igralište koje je jedino valjalo, nogometno igralište je, ono više ne postoji. Zašto? Jer sva djeca koja su nekad trenirala na pomoćnom igralištu i sada novi bazen, su ga uništila. I zato mi zdušno navijamo za igralište na Valkanu da se što prije napravi. Ono što u sportu treba mijenjati je da i ti sportski objekti moraju biti rentabilni.
Ako se napravi nova atletska staza na Verudi, ja recimo to vidim kao jedan možda budući centar gdje će dolaziti na pripreme razni klubovi i reprezentacije, gdje će prihodovna strana onda biti veća i bit će opravdan taj kredit u tu atletsku istu stazu. Evo, samo još dvije rečenice. To vam je primjer bazena u Rijeci, gdje američka reprezentacija, koja je najbolja reprezentacija na svijetu, 3 godine dolazi na pripreme u Rijeku. Rentabilni. I to bi ja htio da bude sa pulskim objektima. S negdje se mora početi. Pa krenemo sa Drozinom, krenemo sa atletskom stazom. Hvala lijepa. Zahvaljujem. Najprije vijećnik Zimola ima repliku na vijećnika. Da, samo jedna replika. Sam sebi dosan da to ponavljam. Pa dajte već jedan pozabravite prijašnju vlast. Pa idemo naprijed. Dokad ćemo se vratiti u prošlost? Ajde, samo to. Prije nisam htio reći vijećniku Mariću, kad spomenu Štinjan sa vama. Idemo dalje, ma mislim, nije po HDZ-u idemo dalje. Da ne bi, ali mu se pokrenuti na drugi način. Mislim, shvaćam jer sam rekao, izgubili smo izbori. Nemojte, molim vas, odgovarati. Prijašnja vas, ma zaboravite. Ja sam ih zaboravio. Idemo dalje. Druge okolnosti. Mislim, ja mi za vam nije to teško prihvatiti. Sukob interesa. Prije smo izglasili zakon o sprječavanju sukoba interesa. Da li želite odgovoriti sada na... Samo kratko, moj dragi, voljeni kolega Dzimolo zna da ja nisam mislio na njega ništa osobno, ja sam samo htio napraviti paralelu, da mi je žao, a on to dobro zna kao bivši sportaš, da mi bi bilo draže da su njegovi bivši puleni više o sportu pričali, to sam samo htio reći, a nismo pričali, nego smo ti pričali na hodnicima, jer, znaš, ovaj tu baš i nije bio sportaš, ali neću ga imenovati, može? Samo to sam htio reći, hvala. Imamo još 4 prije... 5 prijava za raspravu, ako se ne varam, Rašula, Žagar, Soldatić, Mirković i Paus. Vijećnik Rašula, izvolite. Hvala. Ma evo, ja ću samo par rečenica. Mi večeras trebamo da donesemo odluku da se odobri ponuda Zagrebačke banke za kredit. Malo smo proširili i dobro da smo proširili. Kolegica Radolović je dala uvodni jedan, rekao bih, kvalitetan ekspoze i slažem se i sa predsjednicom gradskog vijeća da je trebalo malo možda više podataka pružiti u ovim materijalima. Međutim, poznavajući gospodina Peruška, koji je izuzetno savjestan, odgovoran, detaljan, jer smo imali prilike i da sarađujemo kad se konačno i taj stadion Aldo Drozina dovršavao, to je on i njegova ekipa odrađivala. Ne sumnjam da je 3 puta prevrnuo kunu dok nešto nije odradio. Mi moramo da znamo da je i tehnologija uznapredovala. Ja ne znam, mislim da je ovo neka 4. ili 5. generacija umjetne trave na Drozini, a sad imate 12. ili 13. koliko sam ja pratio. Što se tiče tartan staze, isto. Ona je potrošena i normalno je da dizanjem kvaliteta sportskog objekta dižemo i mogućnost, što je rekao kolega Belas, da nam dolaze i klubovi na pripreme i da se kroz taj nekakav deo iskompenziraju ovi troškovi. Svakako, i ako se postave ti solarni paneli, da će tu biti isto jedan, rekao bih, dodatni prihod koji će sanirati ovo. Mislim da ne trebamo odgađati donošenje odluke, jer, podlačim još jedan, po teška su vremena, inflacija je pitanje i ovaj kredit od 2,6, kako je rekao gospodin Zimolo, da je možda pre napuhan, može da nam skoči na 3,2, možda već za 15-20 dana. Tako da budimo oprezni. Ja se slažem sa predsjednicom da je možda trebalo uzeti par ponuda, međutim mora da znamo i kad se obratite ljudima za ponude, da vam neko napravi ponudu, on vam naplati ponudu.
Znači, vi možete informativnu ponudu, kao što smo svi mogli, ja sam isto malo surfao, gledao sam koliko su ti sad umjetni travnjaci, jer me zanima dokle je stiglo to, jer sad ima i ovih hibridnih travnjaka, pola prirodna, pola umjetna i tako dalje, manje više se svi ovi profesionalni klubovi i kod nas je isto ta hibridna trava sad na druzini. Ali ne trebamo čekati, mislim da je gospodin Peruško dovoljno elaborirao i približio otprilike plan i raspored tih sredstava. Vi ste uvodno, odnosno u vašem izlaganju, rekli do kojih ste podataka došli, mislim da će nam to puno značiti i za NK Istru 1961 i za NK Istru Pula, koji sa kompletnim omladinskim pogonom treniraju tu i deca će nam igrati i trenirati i dalje tu, bez obzira na ove bale o kojima smo imali prilike da pričamo. Tako da, evo, apelujem da prihvatimo ovo kao jednu realnost, kao jednu nužnost. Dodatni nekakav uteg možda jeste poslovanje sa minusom. Pretpostavljam da ćemo, evo, i mi vijećnici, kad budemo čuli ta izvještaj, a i svi skupa, pokušati da napravimo i da pomognemo gospodinu Peruško da se napravi neki sanacioni program i da izađemo iz tih poteškoća, ali činjenica jeste da nam sportski objekti trebaju i da nam je to faktički ono dodatna škola za tu mlađu generaciju. Hvala. Zahvaljujem. Dajem riječ vijećniku Žagaru. Hvala lijepo. Evo, čuli smo o zamjeni atletske staze u Tartana, dakle na stadionu na Verudi. Ono što bi trebalo pripomenuti je da kad se spustite dolje na Tartan stazu, dakle tamo su već odvaljeni komadi, dakle rupe postoje, a tamo treniraju i Pulski atletski klub i Atletski klub Medulin, dakle svaki dan ili svaki drugi dan tamo trenira nekoliko desetaka ili stotina djece. Tako da ne trebamo čekati da neko tamo ugane ili polomi nogu, s jedne strane. Druge strane, zamjena umjetnog travnjaka na pomoćnom terenu stadiona Aldo Dorzina je nužan, prvenstveno zbog toga što nogometni klub NK Istra 1961 je naš klub, jedini klub koji se natječe u prvoj Hrvatskoj saveznoj ligi, i što da bi klub bio licenciran potrebna su mu 4 terena, računa se glavni teren na glavnom stadionu, računa se taj drugi pomoćni koji bi trebao biti u dobrom stanju, a trenutno nije, i trenutno klub koristi 2 ili 3 terena u Medulinu. Tako da je zamjena te umjetne trave, dakle, od prvorazredne važnosti za naš jedini, zapravo profesionalni klub, ne jedini profesionalni, nego sport koji participira kao naš jedini predstavnik u hrvatskom elitnom rangu i natjecanju. Vezano za zamjenu ovih solara na dvorani Mate Parlov, se sami sve dovoljno rekli, tako da također pridružujem se kolegi Rašuli da za ovu odluku naprosto nema vremena za odlaganje. Evo ga, hvala lijepo. Vijećnik Soldatić, izvolite. Zahvaljujem. Pa evo, ušli smo već u, završavamo 8. sat trajanja ove gradske sjednice, pa ću gledati, biti brz, ali i jasan. Znači, radi se o sportskoj infrastrukturi kojom se omogućuje mladim sportašima, a i starijim i rekreativcima, da se bave sportom, da razvijaju sportski duh i da bolje funkcioniraju kasnije u društvu. Radi se, znači, o atletskoj stazi na stadionu na Verudi i radi se o pomoćnom terenu, umjetna trava na Aldo Drozini. Uz, naravno, solarne panele i priprema krova na domu Mate Parlov, što je za pohvalu, jeli, jer se i kapitalno ulaže. Biću jasan, ja sam za, HDZ je za, svaki put kad se ulaže i financira pulski sport. Pohvaljujem ovo, prihvaćam da je moglo biti bolje obrazloženje, da je možda financijski uvjeti su mogli biti, ne znam, bolji ili se nama više ili manje sviđaju, međutim, nije potrebno odlaganje, treba mladima omogućiti da se bave sportom, zato smo mi za. Evo, zahvaljujem. Zahvaljujem. Za riječ se javio vijećnik Mirković.
Dobar večer. Ja, opet sam glasan. Pa i ova odluka je nešto što smo, s čim smo se sreli kad su nas nagovarali na širenje nogometnog terena na Balkanama, a to je rješenje koje se nameće. Znači, mi stalno dolazimo u situaciju da imamo neka rješenja koja se nameću jer nemamo izlaza, jer to moramo odlučiti. Što očito govori o tome da treba raditi na strategijama. A onda bih se osvrnuo na to da, a to je moja kolegica Radojčić spomenula u njezinom izlaganju, da mi u sljedećih 3 godine imamo plan napraviti 3 nova terena, nogometna. Treba sanirati Drozinu, pomoćnu terenu, u redu. Treba sanirati atletsku stazu. Super je to što će se troškovi energenata smanjiti ulaganjem u elektranu. Jedno, znamo li mi u šta ulažemo i koliko toga ulažemo i gdje? I temeljem čega to odlučujemo? Znači, imat ćemo 3 nova nogometna terena, imat ćemo nove pomoćne terene, novu travu na njima. Čuli smo da je za onu, da je vijek trajanja negdje oko, možda griješim, 8 godina. Kredit ćemo plaćivati duže, što se tog tiče, ne? A za kraj bi, onako, zapaprio pa bi rekao, a ROIC samo je 1. Znači, imamo ulaganje i potrebna su, ali potrebne su i drugdje. Znači, nama treba strategija razvoja grada koja uključuje i ulaganje u sportske objekte i ulaganje u kulturni sektor. Znači, jedna revizija svega onog što radimo, jer imam dojam da stalno gasimo požare. Da stalno gasimo požare. Hvala. Replika na izlaganje vijećnika, izvolite. Kolega, nama trebaju investicije i povećanje prihoda i to će riješiti problem. Evo, hvala vam puno. Za riječ se javio i vijećnik Paus. Dobro večer svima. U jednu ruku bi se nadovezao na Noela. Mi u trgovačko društvo koje je već jako zaduženo idemo još zaduživati. Znamo zašto to radimo. Treba obnoviti atletsku stazu, treba obnoviti travnjak. Dobra investicija je ulaganje u solarne panele. Ali smo već za vrijeme ove rasprave čuli, na primjer, kolegica Radolović je predložila i kako drugačije financirati Pula Sport. Direktor Pula Sporta je rekao da će u 7. mjesecu napraviti novi financijski poslovni plan i sve skupa, pa nas je i pozvao da ga izrešetiramo. I to je dobro, ne? Ali nije li pametnije prvo napraviti financijski poslovni plan, eventualno ako se stigne neki od prijedloga od kolegice Radolović privesti u praksi, znači doći do nekakvih, barem djelomično nekih dodatnih novčanih sredstava sa dugoročnim poslovnim planom, možda ćemo morati dignuti manji kredit i možda ćemo na temelju toga dobiti i bolje kamate. Sve što pričam se može desiti unutar mjesec i pol dana, 2. Znači doslovno, u tim gabaritima pričamo. A mi prvo idemo se zaduživati, a poslije ćemo raditi poslovni plan. To je malo škakljivo. Jer dovodimo Pula Sport u situaciju da ako ne uspijemo dovesti to u neke financijske okvire koji će biti održivi, znači ne moraju raditi plus, dovoljno da rade nulu i da vraćaju. Ako to ne uspijemo, imat ćemo financijskog bolesnika. I to dugo godina. Što ćemo morati iz proračuna sanirati, a kad saniramo to iz proračuna, morat ćemo oduzimati i samom sportu. Znači, ako dobro ne razmislimo i pogriješimo, možemo se dovesti u to da imamo zdravu infrastrukturu sportsku, ali da nemamo klubove. Ni atletski, ni nogomet, ni bočarski, ni ko zna šta sve će to možda povući. Dakle, ne želim reći da će biti najcrniji scenarij, ali on je moguć. Jer svaki dan rastu cijene energenata na svoj toj infrastrukturi. Svaki dan. Prije nego dignemo kredit, kad dignemo kredit, dok ga otplaćujemo. Znači, samo cijena energenata i tom Pula Sportu i toj infrastrukturi u cijelom toj priči neprestano raste.
Toliko. A ukoliko više nema prijava za pojedinačnu raspravu, ja bih ju zaključila i zamolila predlagatelja da pokuša odgovoriti na postavljena pitanja. Izvolite. Evo, pokušati ću odgovoriti na pitanja. Bilo je dosta pitanja, možda je bilo jednostavnije da ste me nazvali, pa bi možda prije riješili to. Prije svega moja isprika, rekao sam krive podatke, riječ je o 1500 megawatt sati potrošnje bloka 4 objekta na Verudi, a godišnja proizvodnja električne energije bi bila 500 megawatt sati, znači 1/3. Pokrivalo bi se 1/3 ukupnih rashoda, a podatke koje sam dostavio predsjednici vijeća se odnose kad sam poslao 10 najvećih potrošača, odnosno 10 najvećih dobavljača, se odnosilo 2 milijuna kuna na sve objekte koje ima Pula Sport. Tako da mi imamo cijenu električne energije negdje u prosjeku 70 lipa i potrošnju 1500 megavata, pa to bi bilo negdje 1,5 puta 7, to bi bilo negdje oko 1 milijun kuna. A 300.000 kuna, 1/3 od toga bi bila naša proizvodnja. Znači, na bloku od 4 objekta ušteda bi bila 1/3 ukupnih rashoda. Mogu odgovoriti vijećnici Radolović, što se tiče dubinske analize, imam podatke za dubinsku analizu od Pula Sporta, a za sva društva, ovo što ste spomenuli, spajanje je još u tijeku koliko ja imam informacije. Ta analiza je kao najveće rizike spomenula, odnosno navela akumulirane gubitke, kao u trenutku izrade same analize, rizike od sudskih tužbi koje smo imali. Znači, imali smo tužbu od izvođača, odnosno podizvođača na bazenu. Ja se ovim putem mogu zahvaliti tom gospodinu jer je odustao od tužbe putem mirenja. Znači, uspjeli smo naš zajednički jezik. I drugi rizik je bio od intencije na tužbi od strane Uljanik Standarda. Nadam se da smo i taj problem riješili. To je jedno vrijeme bio aktualan problem. Predsjednici vijeća Dušici Radojčić, mogu objasniti, odnosno odgovoriti, da smo se u ovaj trenutak odlučili za zaduženje, odnosno početak nabave radova, jer su jesen i proljeće jedini mogući termini za radove vani, obzirom se radi o sintetičkim podlogama, one trpe ni visoke ni niske temperature, određenu količinu vlage. Mi smo već proveli prethodno savjetovanje za atletsku stazu. Dok ne ispeglamo svu tu dokumentaciju, nadamo se da ćemo je pustiti da ćemo je objaviti, a danas smo objavili prethodno savjetovanje za umjetni travnjak. Naravno da ćemo sve te nabave poništiti ukoliko vi večeras ne donesete odluku o davanju suglasnosti na zaduženje. Kod takvih nabava, a obzirom i na stanje uvijek na tržištu, uvijek postoji mogućnost niza žalbi na DKOM-u i onda ako dođe do toga, onda ćemo tražiti tu nesretnu drugu šancu u proljeće. Vijećniku Zimolu mogu odgovoriti da ZABA je jedina dostavila ponudu. Poslali smo upit na 5 najvećih banaka, a kamata 2,6 je radi općeg rasta kamata, a jer smo gubitaš. Nijedna banka kad pogleda papire, naši radnici ne mogu dobiti kredit više kad pogledaju papire od društva. Tako da to je jedan od glavnih uzroka, tako i mog nemara, jer radim u Pula Sportu, kao i nemara svih uprava, nadzornih odbora, a mogu reći ovog tijela, jer nikad nismo čuli raspravu kvalitetnu kako da se spriječi propadanje jednog društva. Da, i uvijek je stvar tog održavanja. Investiramo, napravimo investiciju i onda zaboravimo na to, ne održavamo, nemamo ulaganje, nemamo strategiju, nemamo strategiju i mogu reći, ne znam, za
vijećniku Belasu da Drzina ne može biti rentabilna radi ugovora sa nogometnim klubom na 25 godina. Jer imamo ograničeno pravo korištenja, znači na Drzini trenira još i drugi nogometni klub Istra. Ima, postoji mogućnost korištenja od strane rekreacije, ali ona uvijek mora biti u skladu sa ugovorom kojeg je donijelo ovo tijelo prije nekih 10-12 godina. Znači, na ovom tijelu se to može jedino i mijenjati. A taj ugovor je bio osnov za preoblikovanje nogometnog kluba u trgovačko društvo, sportsko trgovačko društvo. Pored toga, trebamo pristupiti racionalnoj korištenju tih objekata i ako se društvo Pula Sport dovede u neutralno poslovanje, više nije upitno održavanje, jer zato postoji amortizacija koja je sada nerealna. Ja se nadam da ćemo jednog dana usvojiti normalne stope amortizacije. Amortizacija služi da možemo obnavljati tu sportsku infrastrukturu. Vijećniku Rašuli mogu odgovoriti. Bila je jučer tribina o sportu i ja sam ispod glavnih škrtica, jer ne puštam hlađenje, ne puštam grijanje klubovima i naravno da ćemo paziti kod ove investicije. Ispada da veliki trošak kod tih investicija jeste i odlaganje postojećih materijala, pa ćemo gledati reciklirati to, da bude jeftinije. Tako da ove sve procjene ćemo gledati smanjiti na što manju moguću mjeru. Onaj dio ispune na stadionu ćemo gledati vratiti nazad. A ono što je potrgano, što je bačeno, sav onaj tepih sa tim deteksima, sa tim nitima ćemo zamoliti Metis da odnese ča. Vijećniku Žagaru, da, znači atletska staza ima rupe, ali kažem uvijek je stvar održavanja i mi ćemo sada opet investirati, odnosno napraviti investicijsko održavanje, ali vraćamo se uvijek da moramo napraviti neutralno poslovanje društva kako bi ono moglo održavati, a problemi su dublji što se tiče društva, jer to su godine zanemarivanja i to ne bih rekao krive politike, nego krivog pogleda svih nas na taj vrijedan resurs. To je ogroman vrijedan resurs, znači Pula Sport ima imovine nekih 230 milijuna kuna, još na korištenje od grada Pule procijenjeno nekih 40 milijuna kuna i to je u stalnoj uporabi. Imamo velike režijske troškove i naravno da moramo jedanput početi razgovarati o tome da ne bi završili kao Spaladium Arena ili stadion Kameningrada. A na dobrom putu smo. Na dobrom putu smo. Vijećniku Mirkoviću, vraćamo se opet na strategiju, da. I opet održavanje, saniranje jest održavanje i ako je društvo nerealno, nema kredita. Nije potrebno dizati kredita koje društvo neutralno posluje. Jer ima rezerve predviđene za održavanje osnovnih sredstava. I vijećniku Pausu, za kraj, nisam mislio na novi financijski plan, već na izvještaj za prošlu godinu. I da ste u pravu da pametno zborite i da treba paziti da nemamo dobru infrastrukturu, a da izgubimo sport i zato osnovni čimbenici u sportu jesu da se da potpora trenerima koji rade sa svima ostalima i infrastrukturi. I ako se to dvoje zadovolji, nema problema. Evo, hvala. Zahvaljujem na iscrpnom obrazloženju. Sada možemo prijeći na glasanje o točki 9. Donošenje odluke o davanju suglasnosti za zaduživanje trgovačkom društvu Pula Sport.
Da li mogu opet? Konstatiram da je glasanje dovršeno i da je vijeće usvojilo ovu odluku sa 14 glasova za i 4 suzdržana glasa. Sljedeća točka dnevnog reda, broj 10, je donošenje zaključka o davanju suglasnosti na zaključivanje sporazuma o obavljanju monitoringa i održavanja na saniranom odlagalištu komunalnog otpada Kaštijun u Puli. Predlagatelj je gradonačelnik grada Pule. Molim Roberta Stembergera, pročelnika upravnog odjela za komunalni sustav i upravljanje imovinom, da obrazloži prijedlog akta. Znači, u sklopu EU projekta sanacije odlagališta Kaštijun Pula u tijeku su radovi na sanaciji starog odlagališta na Kaštijunu. Radovi su počeli 1. listopada 2021. godine, a njegov dovršetak je planiran u rujnu 2022. godine. Nakon završetka projekta, odnosno nakon ishođenja uporabne dozvole, te u sljedećih 30 godina potrebno je provoditi program praćenja stanja okoliša, odnosno monitoring, kontrolom meteoroloških parametara na odlagalište, emisije tvari u zrak iz odlagališta, oborinskih voda i slijeganja razine tijela odlagališta. Pravilnikom o načinima i uvjetima odlaganja otpada, kategorijama i uvjetima rada odlagališta otpada, između ostaloga propisuje se da je nakon zatvaranja odlagališta odlagatelj odgovoran za održavanje odlagališta, provedbu propisanih mjera za sprječavanje štetnih utjecaja na okoliš, te kontrolu, i to u vremenskom razdoblju od najmanje 30 godina nakon zatvaranja odlagališta. Navedeno predviđa i ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava za projekte koji se financiraju iz kohezijskog fonda u financijskom razdoblju 2014-2020. Sanacija odlagališta, a Kaštijuna u Puli, koji je sklopljen između grada Pule kao korisnika bespovratnih sredstava, Ministarstva zaštite okoliša i energetike te Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, koji u točki 3.6. održivost rezultata, prilog 1, opis i proračun projekta, utvrđuje obaveze prema kojima će potrebna sredstva za monitoring osigurati grad Pula u okviru planiranih godišnjih proračuna, dok se za monitoring je zaduženo komunalno poduzeće Pula Herculanea d.o.o. Po toj točki predviđeno je da se utroši u prvoj godini 100.000 kuna, u sljedećih 29 godina 50.000 kuna, što bi onda ukupno bilo 1.550.000 kuna. Što se tiče troškova održavanja samog odlagališta, to bi se preliralo prije donošenja proračuna za sljedeću godinu. Zahvaljujem. Otvaram raspravu u ime kluba vijećnika. Otvaram pojedinačnu raspravu. Budući da nema zainteresiranih, odmah možemo prijeći na glasanje o točki 10. Izvolite. Konstatiram da je glasanje dovršeno i da je vijeće usvojilo točku 10 sa 18 glasova za. Budući da je od posljednje stanke prošlo 2 sata, ja predlažem sada još 15 minuta za sljedeću stanku. Imamo još 4 točke dnevnog reda. Hvala.